lijep pozdrav. Snimao sam dosta videa o mirovinama, ali i dalje primjećujem da mnogima nije jasno što je to treći mirovinski stup, koje su to osnovne razlike između tri mirovinska stupa ili što je to prinos fonda. Nama profesorima nije teško ponoviti gradivo ako treba, ali znate šta nam je teško? Gledati današnje umirovljenike kako jedva preživljavaju s mirovinama koje primaju. Oni nisu izdvajali iz svojih plaća zato što nisu bili upoznati sa svim dobrobitima dobrovoljne mirovinske štednje, takozvanog trećeg stupa. Znajmo ovo, prosječna hrvatska mjesečna neto plaća u 2021. godini je oko 7100 kuna, a prosječna mirovina osoba koje su u 2021. otišle u punu starosnu mirovinu iznosi oko 2850 kuna. To je oko 40% prosječne plaće. I zato snimam ovaj video da bismo svi mi koji ćemo ići u mirovinu za 10, 20 ili 30 godina ipak od te mirovine imali nešto, mogli živjeti nekako pristojnije, a ne da kupujemo hranu i plaćamo režije na rate. Zašto je uopće treći stup dobar? Prvo, postoje državna poticajna sredstva DPS od 15%. Što to znači? Ako tijekom godine uplatite 1000 kuna u dobrovoljnu mirovinsku štednju u vaš odabrani fond, država vam pokloni 15%, odnosno 150 kuna. Ako uplatite 5000 kuna, država vam pokloni 15%, to je 750 kuna i to je maksimum. Vi možete i više uplaćivati, 6000 kuna i 7000, ali država vam daje tih 750 kuna maksimum. Drugo, to je prinos fonda. Novac koji mi uložimo u dobrovoljnu mirovinsku štednju, fondovi ulažu i za nas ostvaruju zaradu. Posljednjih nekoliko godina prosječan prinos fonda bio je oko 4% godišnje. To znači da bi na svakih 1000 kuna tijekom godine fond za nas zaradio još 40 kuna. Ako vam se to čini malo, da se tih istih 1000 kuna oročili u banci, za godinu dana imali biste ravno 1 kunu. Treće, bitno je krenuti što ranije. Tu ću napraviti usporedbu sa kupovinom stana na kredit. Znate ono, kad uzmete stan na kredit na 30 godina i uz kamatnu stopu 5,3%, točno kroz kredit otplatite još jedan stan. To je moć složenog kamatnog računa. Samo kad mi uzimamo kredit i mi plaćamo tu kamatu, taj složeni kamatni račun radi protiv nas. Ali ako mi uplaćujemo i mi štedimo, tu složeni kamatni račun radi u našu korist. Isto tako, kao kad uzimamo stambeni kredit, bolje uzeti onaj kredit s nižom kamatnom stopom. Bolje, na primjer, 3% nego 5%. Kod fondova je to obrnuto, jer tu kamata radi u našu korist, pa je bolje uložiti u neki fond koji ima veći prinos, 5% nego 3%. Četvrto, neki kažu ulazne naknade su velike. Nema ih više. Nekad su bile 1200 kuna, sad su 0. Peto, isplata tijekom cijelog razdoblja je neoporeziva. Znači, ako piše da ćete dobiti 1000 kuna, vi točno tih 1000 kuna dobijete. Šesto, kad krene isplata, imate pravo 30% ukupne ušteđevine uzeti odjednom. Znači, ako imate ušteđeno ukupno 100.000 kuna, 30.000 kuna možete uzeti odjednom. Ako imate 500.000 kuna, 150.000 kuna možete uzeti odjednom. Sedmo, i što je najvažnije u ovim nepredvidivim vremenima, ako vam se dogodi da neki mjesec ili cijelu godinu niste u mogućnosti uplaćivati, nema problema. Nastavit ćete s uplatama onda kad budete mogli. Sve su ovo prednosti dobrovoljne mirovinske štednje i razlozi za učlanjenje. Dobro će vam doći kad počnete dobivati isplate iz trećeg stupa nakon svoje 55. godine. Sve skupa puno bolje nego da novac držite samo na tekućem računu ili da uopće ne štedite. Novac se brzo potroši, a u mirovini će nam svaka kuna dobro doći.